Prisustvovali smo donatorskoj večeri pod nazivom Osmijeh svaki dan. Donatorska noć nije imala za cilj samo obezbijediti financijska sredstva, već podići svijest o volonterizmu uz formiranje mreže volontera, predstavnika kompanija koji će kontinuirano iz dana u dan kroz obavljanje volonterskih poslova doprinositi u uspješnijem radu roditeljske kuće. Roditeljska kuća kao i samo udruženje egzistira isključivo zahvaljujući filantropskom senzibilitetu pojedinaca, poslovne zajednice i dijela društvenih struktura u Bosni i Hercegovini. Osmijeh svaki dan. Zašto osmijeh svaki dan? Upravo zato što smo željeli da pošaljemo poruku, ako već dječica u roditeljskoj kući mogu da imaju osmijeh na svom licu i oni i njihovi roditelji, iako prolaze kroz najteže trenutke, onda mislim da svako od nas treba da ima taj osmijeh, da ponudi i da da podršku toj djeci. Znači, cilj nam je bio da animiramo poslovnu zajednicu, institucije vlasti, da pomognu roditeljsku kuću, da se uključi i financijski i kroz volontiranje. Tokom večeri prikazan je kratki motivacioni video o radu roditeljske kuće, te su na taj način nakratko prisutni se mogli lično uvjeriti šta njenim korisnicima znači roditeljska kuća. Također, program večeri emotivno su obojili majka liječenog djeteta koja je pred donatorima govorila o svom iskustvu i značaju roditeljske kuće i prisustvo Mladi CA, mladi ljudi koji su pobijedili u borbi sa malignim oboljenjima, volonteri udruženja koji svojom istrajnošću predstavljaju nadu. Kada vidim da se ovoliko, to sam i rekla u svom govoru, predstavnika društveno odgovornih kompanija nađe na jednom mjestu ujedinjenih za jedan tako plemenit cilj, ne možete možda ni dovoljno riječima iskazati koliko to znači i roditeljima, koliko to znači i udruženju i roditeljskoj kući. Jer zaista da ne postoji roditeljska kuća, mislim da bi možda upala i manje bio taj možda procenat izlječenja. Prisutnost brojnih donatora na događaj koji su kupovinom jedne ili više pojedinačnih ulaznica za donatorsku noć ili pak podrškom kroz donatorske pakete dokaz su da je Amcham BiH uspješno animirao poslovnu zajednicu da se aktivno uključi u obezbjeđivanje financijske podrške roditeljskoj kući kako bi se nesmetano održavao njen rad. Značaj ovih manifestacija je izuzetno važan, posebno kada je u pitanju borba sa opakim bolestima i pomoć najmlađim onima koji zapravo ne mogu da se bore sami za sebe i njihovim porodicama koji su dovoljno zaokupljene brigom o liječenju te djece. Divan povod i divna svrha koju se rado u ime kompanije Netrust, ali lično odazivam i smatram da od bolesti poput kancera koje smo imali priliku večeras nažalost vidjeti sa kojim se slučavaju ovi mališani, nije amnestiran apsolutno ni jedna osoba, niko nije amnestiran od bolesti i iz tog razloga bi svi ljudi na bilo koji način koji je njima dostupan i moguć trebali i mogli naći vremena i načina da pomogu. Donatorska noć nije imala za cilj samo obezbijediti financijska sredstva, već podići svijest o volonterizmu uz formiranje mreže volontera, predstavnika kompanija, koji će kontinuirano iz dana u dan kroz obavljanje volonterskih poslova doprinositi njenom uspješnijem radu. Večeras smo se skupili da vidimo jedan i način kako pomoći djeci sa teškim oboljenjima. Ko nije ovo doživio, a mi ja kroz svoj rad, kroz općinsko vijeće Stari grad gdje smo 2016. već pomogli sa nekih 6.000 maraka u najtežim trenucima, kad je najpotrebnija pomoć bila kući za djecu, mi smo se potrudili da odvojimo nekih 6.000 i čitavo vrijeme pomažemo kuću za djecu i roditelje oboljele djece. Američka trgovačka komora u Bosni i Hercegovini nastavit će sarađivati sa udruženjem s ciljem ostvarivanja zajedničkog cilja, a to je pronalaženje sistematskog rješenja kojim će roditeljska kuća da egzistira duži vremenski period.